Mene su dokrajčila i očekivanja okoline, neovisno koliko si suh, koliko si mišićav ili u kojem dijelu priprema se nalaziš, nikad si nisi dovoljno dobar. Borila sam se ja i sa ortoreksijom, odnosno prevelikom opsjednutošću vježbanja. Pozdrav, ja sam Lara. Ja sam Damjan. I ovo je I Will Win Myself podcast u kojemu ćemo obraditi mnoge uspješne, pobjedničke priče ljudi, ali uz to fokusirat ćemo se na mnoga područja mentalnog zdravlja i na one teme o kojima se ne govori. Naš je cilj motivirati te, pokazati ti primjerima mnogih uspješnih priča kako je moguće rasti, napredovati, voljeti i mijenjati se uz sve prepreke na putu i kreirati onaj oblik života koji želiš. Na kraju dana, svi smo mi pobjednici, ujedinjeni u pobjedama kao i u porazima. Gošća današnjeg podcasta je Lara Santini i iskreno jako smo joj zahvalni što se odazvala na naš poziv i odlučila biti dio cijele ove priče. Naime, Lara je svjetska prvakinja u wellness fitnessu i osoba za koju zaista mogu reći da ulaže ne samo u svoje tijelo, već i sam um. Ujedno, ono što mi je bilo jako drago vidjeti je što je prihvatila progovoriti o nekim aspektima unutar bodybuildinga o kojima se, nažalost, ne govori. A oni su najviše vezani uz nekakvo mentalno zdravlje, poremećaj u prehrani i negativne konotacije koje se vežu u sport i koje su poznate, nažalost, samo natjecateljima koji kroz cijeli taj put prolaze. Danas ćete čuti jedan dio Larine priče i one aspekte s kojima se ona borila tijekom nekih svojih priprema, ali i nekakve životne borbe koje je prolazila dok se bavila bodybuildingom, te se nadam kako će vas ova epizoda inspirirati da vidite kako je sve moguće, čak i u najtežim trenucima. Krenimo na epizodu. Moje ime je Lara Santini, imam 25 godina i poznata sam kao uspješna natjecateljica u bodybuildingu, odnosno višestruka svjetska i europska prvakinja u wellness fitnessu. Moj put unutar sporta je započeo relativno rano, negdje s 3-4 godine, gdje sam svoje prve korake započela u gimnastici, potom se nadovezala na ples, atletiku, a tamo negdje početak srednje, kad su počele egzistencijalne krize, upisi na fakultet, zapravo su započeli moji prvi koraci u teretani, a u međuvremenu i crossfitu. Uglavnom, bavila sam se svim i svačim, dok god nije uključivalo loptu. I mogu reći da upravo ti sportovi su mi omogućili kvalitetnu bazu koja mi je olakšala pripreme. A rekla bi da je za mene početak u bodybuildingu nekako bio splet okolnosti moje znatiželje. U tom periodu sam imala malu pauzu od fakulteta i jedino što sam trebala je raditi. I zapravo sam počela vrtiti slike na Instagramu, tu sam naišla na jednu Ruskinju koja se natjecala i mislim da je to čak bio začetak wellnessa, oni prvi počeci. I tu sam ja ostala onako, wow, ja bi to htjela probati, iako u tom periodu apsolutno nisam znala ni točno o čemu se radi, niti sam poznavala bodybuilding scenu općenito, ani našu. I tu sam zapravo počela istraživati što ja točno trebam da bi se okušala u tome. Moram priznat da su prve pripreme za mene bile i najteže i najlakše. Najteže, jer kad sad vraćam film na ono što sam radila u tim prvim pripremama, po pitanju samih priprema, po pitanju dva posla, noćnih smjena, putovanja u drugi grad da bi vidjela bivšeg momka, kad vidim što sam sve radila, danas, sa današnjom glavom nema šanse, rekla bi nemoguće. A bile su mi najlakše zato što mi je glava bila toliko u tome i želja je bila tolika da mi apsolutno ništa od toga nije stvaralo problem. Ni to ustajanje u 5 ujutro, izlaženje iz kuće u 6 i vraćanje u 11 navečer ili tek nakon noće. Znači ništa od toga mi ni... I plus privatni treninzi koje sam vodila i grupni treninzi i noćne smjene koje sam radila u kasinu. Znači u tom trenutku meni apsolutno ništa nije bilo teško. Mislim, zaboravala sam i činjenicu da sam trenirala 6 puta tjedno, nekad i 2 puta dnevno svoje prve pripreme. Ali kažem, ja sad kad vraćam taj film, meni su u tom trenutku to bile najlakše pripreme. Ali sad kad bih gledala iz današnje perspektive, definitivno najteže. I naravno, kad sam došla na svoje prvo natjecanje, to je bilo državno u Sisku.
ta mala zlatna medalja koju su mi dali bila je potvrda da se isplatilo. A tek onda kad sam došla na svoje prvo europsko, gdje sam zapravo iz body fitness kategorije u kojoj sam se trebala natjecati, završila na samom europskom natjecanju u wellnessu, neplanirano, u tuđem badeću, bez da sam učila posing za tu kategoriju, izašla na binu tako ko preplašena crna i osvojila svoje prvo europsko zlato. Ja točno se sjećam tog momenta kad sam primila tu medalju i ostala onako, pa, znači smrzla sam se. I nikakvu reakciju od mene, nikakva reakcija od mene, i točno se sjećam onako 10-15 minuti nakon što sam stisla sa stage-a, nakon što sam se pozdravila sa svima, nakon što sam primila te čestitke, kad sam ja ostala sama sa sobom, meni su samo suze krenule. Ja to ne mogu opisati, ja u tom trenutku kad sam primila medalju uopće nisam čula himnu, ja nisam čula publiku, ništa, samo sam stala totalna tabula rasa, odnosno tišina u glavi. I kažem, nakon što sam sišla, nakon što su se svi makli od mene, ja sam tek tada doživjela tu svoju medalju. I kažem, još fascinantnije u tome što se uopće nisam trebala natjecati u toj wellness fitness kategoriji, jer sam bila uporno gurana u kategoriju za koju nisam bila. Tako da kažem, za mene je to bila postati svjetska prvakinja na svom, odnosno europska prvakinja svom prvom europskom prvenstvu je za mene bila slučajnost. Jer da nisam otišla u wellness, možda nikad ni ne bi bila europska prvakinja, a samim time se ne bi možda ni spremala za svjetsko prvenstvo u wellnessu. Ali naravno, nakon svog tog sjaja i svega, dođe i moment kad potoneš, a to se desilo zapravo nakon tih prvih priprema, gdje ja nisam imala dobro vodstvo i gdje ja nisam bila pravilno usmjerena kako odraditi onaj dio nakon priprema koji je možda i važniji, odnosno najvažniji dio, nego je tu za mene krenulo prejedanje, gdje sam ja u 2 tjedna nekontrolirano jela i dobila, a ja mislim da sam dobila 12 kila i tu sam ostala paf. Podbuhla sam bila, zglobovi su mi bili natečeni, zaspala bi kako bi sjela na stolicu i onako sebi sam u glavi, ovo nije nešto što želim. I tu sam zapravo imala prekretnicu gdje sam promijenila trenera, a samim time se i promijenio pristup u svakim sljedećim pripremama. Ali moram priznati da i u tom periodu priprema se tu javilo, mislim, to nije nešto o čemu se često priča, I nije nešto u što je većina ljudi upoznata. Ni ja sama do prije možda godinu dana nisam bila actually svjesna s čim sam se borila, ni da je to actually, odnosno u stvarnosti bio poremećaj. Ja sad kad vrtim film, ja sam se definitivno u tim pripremama borila sa dismorfijom prije svega, zato što neovisno koliko si suh, koliko si mišićav ili u kojem dijelu priprema se nalaziš, nikad si nisi dovoljno dobar. Prije nego što nastavimo sa današnjim epizodom, htjela bih se samo zahvaliti našim sponzorima Supps.hr-u, koji je nama, ali i vama, omogućio pristupačnije cijene suplemenata, ali isto tako i zdrave prehrane. Naime, na njihova dva web shopa, NaturaShop i Supps.hr, možete uz kod WIN10 dobiti sve proizvode za 10% manju cijenu. Zaista smo zahvalni što je Supps.hr ponudio biti sponsor ovoga podcasta iz razloga što oni u svojoj ponudi imaju zaista najbolje brendove suplemenata i jako nam je drago što vama putem ovog podcasta možemo pružiti jedan kanal putem kojega možete za sebe naručiti proizvode najbolje kvalitete. Znači, kad sam bila spremna za binu i na kraju krajeva s tom formom osvojila europsko svjetsko, nikad se nisam bila dovoljno dobra. Kad bi dobila koje kilo viška ili povećao mi se body fat, nisam se bila dobra. Znači, kako god da okreneš, u kojem god dijelu priprema da sam bila, nikad se nisam bila dobra. I to je zapravo bio začetak te dismorfije i totalno promijenjene slike o sebi. Ali sad kad opet vraćam film,
prije, zapravo prije samog ulaska u taj bodybuilding, borila sam se ja i sa ortoreksijom, odnosno prevelikom opsjednutošću vježbanjem, zdravom prehranom, a to je krenulo prije bodybuildinga i zato možda meni taj bodybuilding nije predstavljao toliki problem, jer ja sam već sama po sebi bila toliko u tome da nisam doživljavala to kao neku vrstu ovisnosti. Ortoreksija zapravo meni je započela u periodu kad sam krenula s teretanom i crossfitom, gdje sam ja abnormalno iscrpljivala svoje tijelo. Trenirala 6 puta tjedno, trčala 3 puta tjedno po 10 km, jela manje od 50 grama karbsa i provodila neki kvazi keto, jer eto, imala sam jake noge, a nisam to htjela. Zapravo, ulaskom u bodybuilding sam shvatila koliko hrana može biti gorivo i koliko mogu napredovati u treningu kad actually posvetim se oporavku i kvalitetnoj hrani. I tu su se za mene najveće promjene dešavale, ali kažem ti, u tom periodu iz ortoreksije sam prešla u dismorfiju. I zapravo ta dismorfija me držala duž čitavih priprema. Ne, kažem, neovisno koliko puta sam osvojila to zlato, uvijek, ali uvijek je bio taj osjećaj nezadovoljstva. Da nisam dovoljno dobra, da nisam dovoljno spremna, da imam viška tu, da imam manjka tu, da mi fali, vječito. I zapravo sam shvatila da se vrtim u tom nekom začaranom krugu. Znači, hoću li ikad biti zadovoljna? Gdje je tome točno kraj? I zapravo, eto, prošla jedna godina, druga, treća, sve sam ja to posvajala, ali dalje nisam bila zadovoljna. I zapravo ova zadnja godina natjecanja je za mene bila prekretnica. U toj godini sam imala i tešku ozljedu noge i bilo je upitno hoću li se spremati za natjecanje, ali naravno, meni je ta ozljeda poslužila kao novi izvor motivacije, I kao dokaz sebi da ništa nije nemoguće i naravno prošla sam kroz čitav oporavak, oporavila sam se brže nego što su mislili i odlučila sam se spremiti ujedno i za svoje posljednje svjetsko prvenstvo. Ja ti ne mogu pisati koliko sam ja s grčem u želucu odlazila na te treninge i koliko sam bila zapravo nesretna, ali zapravo mislim da nije bilo te ozljede, da ja te zadnje pripreme definitivno ne bi izgurala. Sjećam se onako da sam svom Kikiju govorila, odnosno kolegi, Isuse, da čekam da ovo završi, a on mi je govorio, ja ne znam kako ti s tim mindsetom guraš ove pripreme, kao svaka ti čast. Tako da zapravo po završetku ovih priprema je za mene bio znak da trebam stati. Znači, ako želim ostati pribrana i ako želim ostati normalna, da trebam stati. I zapravo nakon tih prvih priprema, odnosno nakon tih zadnjih priprema sam gotovo napravila stanku od 6 mjeseci. Ja 6 mjeseci nisam mogla primirisati trening u teretani, ali mislim nije to samo pripreme kao pripreme, ne krivim ja to, jer ja sam imala zapravo kvalitetne pripreme gdje ja nisam izgubila ni mezis, ni sve, nego sav taj pritisak s kojim sam se suočavala, znači od prve godine do zadnje godine, mene su dokrajčila i očekivanja okoline, zato što su svi već navikli na moj rezultat i očekivanja su uvijek bila visoka, a ja za sebe nikad nisam imala očekivanja. Onda kad na to dodate pressing koji osjećate zbog drugih, jednostavno se nakupilo se. Tako da zapravo nakon tih posljednjih priprema sam onako odlučila povući crtu i reći da je dosta. I kažem, nisam primirisala teretanu 6 mjeseci, znači radila sam u njoj, a meni je bilo doslovno teško i na biciklu 10 minuta, a kamoli šta drugo. I u tom periodu sam zapravo nekako krenula se bilo čemu, odnosno malo sam otišla na ples, malo na jogu, malo hiking na Sljeme, šetnje sa psom. Samo da nije teretana, jer jednostavno mi je desio se taj burnout. I zapravo 6 mjeseci nakon, kad sam onako došla sebi i kad sam
napokon se riješila tog nekog tereta i makla fokusa, izgleda i svega, zapravo i ljeto koje sam otišla na 3 mjeseca skoro na more, bez vage, bez teretane, to je bio onaj, to je bilo nešto što sam trebala, a što mi je bilo jako teško palo. Znači, prihvatiti činjenicu da ne važem hranu, prihvatiti činjenicu da ne treniram kao što sam trenirala. Ja nisam znala što će to nakon 3 godine donijeti mom tijelu i kako ću izgledat, kako ću se osjećat. I zapravo, vratila sam se u trening onog trenutka ne zbog izgleda, jer nego onog osjećaja nekako anksioznosti, nezadovoljstva, ali ne zato što sad ja imam 1-2 kg više ili zato što, ne znam, nemam savršenu sliku sebe ogledalo, nego zbog osjećaja da ne radim ništa za sebe. Tih 1-2 sata koje bi odvojila za sebe bili su isključivo moji. I zapravo skužila sam da kad ne treniram, da mi je teže raditi sve druge stvari u životu. Bilo da je objesiti veš, bilo da je oprat suđe, namjestiti krevet, sve drugo mi je postalo teško. I shvatila sam da jednostavno mi fali ono nešto moje, a to je ona moja rutina, gdje mi je bilo sve posloženo, gdje sam znala kad, šta i kako i gdje sam točno imala vrijeme za sebe. I zapravo to je bio moment kad sam se odlučila vratiti treninzima. Ne mogu reći ja da ja više nisam dio tog svijeta. Ja jednostavno, nakon tih zadnjih priprema sam skužila što je to balans i koliko meni zapravo nakon toliko dugog niza godina, koliko mi zapravo malo treba da bi se održavala, što je izgrađeno u posljednjih 20 godina. I sad, trenutno, nemam tendenciju da budem velika, da pače, želim se smanjiti i radim na tome i već sam dosta toga napravila, zato što jednostavno lakše se krećem, funkcionalnija sam, mogu stati u ljepšu robu, osjećam se bolje, osjećam se zdravije. Ali fitness je dalje dio mog života, nema tu više 5 treninga tjedno, 6, nego radim 3 treninga tjedno, baš s guštom dođem u tu teretanu, odradim ga iz gušta, onako ko tih sat vremena moje terapije. Ostatak dana provodim u šetnji, vikendom na Sljemenu ili na bicikli i slično. Tako da sad ovo što trenutno imam je nešto neprocjenjivo i nikad se iskreno nisam osjećala i nikad bolje i nikad si nisam izgledala bolje. Sad napokon imam nekako priliku maksimalno uživati u životu, ne propuštati socijalna događanja, obiteljska događanja, putovati svijetom, ne biti vezana fiksno uz jednu teretanu što je bio prije. Znači ja sam se užasavala od činjenice da moram promijeniti teretanu i uglavnom sam i ljeta i sve ostajala u Zagrebu da bi odrađivala te pripreme. Na put nisam nigdje dulje od 5-6 dana jer naravno nemam moje teretane, nemam opremu koju želim na raspolaganju. Moram sa sobom nositi zdjelice, hranu, pakirat. Tako da jednostavno ja sam nakon tih zadnjih priprema i nakon tih 6 mjeseci pauze i ovo što sad radim, ja sam napokon prodisala. I imam vremena, kažem, i za posvetiti se svojoj familiji, za posvetiti se dečku, za posvetiti se prijateljima. Uspješno radim kao u dio timu, u timu Strength QA sa Kristijanom i Ivanom. I jako mi je drago što sam postala dio te priče, što je isto za mene došlo u trenutku kad sam se najmanje nadala. Mislim da je bilo u proljeće prošle godine. Taman, u tom periodu je bila još i korona i sjećam se da nisam radila ono što sam htjela raditi, a to je online coaching i privatni treninzi, prvenstveno zato što sam, prvo sve je bilo zatvoreno, a drugo, nikad si opet nisam bila dovoljno dobra, nisam pročitala dovoljno knjiga, nisam prošla kroz dovoljno tečajeva, čekam pravi trenutak, čekam ovo. Na kraju sam provela to prošlo proljeće i zimu radeći kao volt dostavu na bicikli i u autu i zapravo čekajući savršeni trenutak da počnem raditi ono što bi uistinu htjela raditi. U tom trenutku se zapravo javio Kiki i ponudio mi je suradnju, odnosno ponudio mi je da postanem
dio tima Strength Q-a, što je meni u tom trenutku predstavljalo iznimno veliki strah, jer nisam bila sigurna jesam li ja dovoljno spremna, jesam li dovoljno dobra da se uklopi među njih. I zapravo je tu sve krenulo. I sjećam se u proljeće prošle godine, 4. mjesec, ja sam imala svojih prvih 5 klijenata i nisam, naravno da nisam bila zadovoljna. I znam da mi je Kiki rekao, možeš ti više, Lara. Ali ja još nisam bila spremna. I evo, danas, nakon malo više od godinu dana, brojim preko 70 svojih online klijenata. I kažem, toliko mi je drago što sam postala dio tog tima i što imam priliku pomoći toj količini ljudi i svojim iskustvom, nekako iz njih izvući najbolje i ne samo fokus stavljati na izgled, nego sve ono što dobivaju kroz suradnju s nama, a to je kvalitetan, pozitivan mindset koji će im donositi dugoročne rezultate.